Dragi naši najmlađi, dobro nam došli u još jedno izdanje emisije Mali svijet. U sljedećih 20 minuta pogledajte. U utorak je završen 11. po redu međunarodni kamp ritmičke gimnastike, koji organizira već 11. godinu Gazela iz Pule. U Kukuriku parku u četvrtak se održala glazbena dječja radionica u sklopu Classical Music Festivala. U utorak su naše kamere posjetile sportsku dvoranu osnovne škole Veli Vrh, gdje se održava međunarodni kamp ritmičke gimnastike. Od glavne trenerice Gazela doznali smo više o samom kampu. Ovo je već 11. po redu međunarodni kamp ritmičke gimnastike koji naš klub organizira. Kolegica Jelena Popović i ja smo glavni organizatori. Okupljamo djecu. Prvenstveno je zbog našeg kluba osmišljeno to da im pružimo priliku da rade i sa drugim trenerima, a i da nam dolaze gosti iz drugih gradova, država, da se međusobno druže, nauče jedni od drugih nešto više. Dolaze različiti treneri, svaki donosi neku svoju novu školu, neke svoje nove tehnike, metode, svi zajedno surađujemo, lijepo se družimo i puno naučimo. Što znači za jedno dijete zapravo bit ovdje? Dakle, em vidjeti možda i kako drugi klubovi rade, ali em sam napredovati i raditi sa drugačijim ljudima. Koliko to znači za njega? Jako puno im znači, prvenstveno što imaju priliku, svaki dan treniraju po 4-5 sati dnevno, toliko u toku školske godine ne uspiju 2 mjeseca odraditi treninga. To je prvo. Drugo, imaju priliku od drugih trenera vidjeti kako se radi, vidjeti čak da i ono što njihovi treneri kažu, da to drugi potvrde, da je to isto tako. Upoznati druge djevojčice, truditi se, međusobno pokazivati se jedno pred drugom, malo još više potruditi, ali kažem prvenstveno lijepo se družiti i razumjeti druge kulture, druge, čak se sporazumijevaju na raznim jezicima, ne razumiju se, ali se opet razumiju. Koliko djece zapravo je ovdje u ovom kampu i iz kojih sve gradova? A ove godine ih je bilo 75, ovo nam je danas zadnji dan, završavamo polako, 75 djece iz od uzrasta od 5 do 16 godina. U 5 grupa su bili podijeljeni ovisno o uzrastu, o sposobnostima, neki su niže razina pripremljenosti, neke dolaze iz klubova koji su puno jači, koji osvajaju okolo medalje po međunarodnim natjecanjima. Iz Šibenika su nam bila 2 kluba, po prvi put, Šibenik Dalmacija i Nebo iz Šibenika, iz Zadra klub Sirena, iz Zagreba klub Maksimir koji je već 10 godina s nama, svake godine, što dokazuje da im se stvarno ovdje sviđa jer redovno dolaze. Iz Ljubljane je bio klub Šiška, trenerice su nam bile iz Ljubljane, Viktorija Rus, iz Beograda nam je bila balerina koja pleše u Srpskom narodnom pozorištu, trenerica je Gordana Cimaš iz Zagreba koja je, kažem, 10 godina već s nama, Melita Kolarec iz Zagreba također, Nera Krezić iz Zadra i Sirene i trenerice klubova i Šibenika koje su došle i same nešto više naučiti. Zovem se Iva, imam 11 godina, dolazim iz Zadra i treniram u KRG Sireni. Zadra. Mene zanima, da li je ovo prvi put da si ti u Puli? Nije. A je li prvi put da si u nekom kampu? Nije? Ne. Da čujem, molim te, kad si ti počela ići u kampu i od kada uopće treniraš gimnastiku? Od prošle godine idem u kamp, a gimnastiku treniram od 6-7 godine. Wow, pa ti si profesionalac već. Da? Da. Pa si dobra u tome? Da. A naravno, a reci mi šta ti držiš u ruci, kakav je to rekvizit? Ovo je lofta i smo se mogli svašta raditi, koreografija su ima i tako. O, je li teško naučiti sa rekvizitom? Mene zanima da li je teže bez ičega ili s nekim rekvizitom i koji rekvizit je možda najlakši ili najteži? Pa ovisi kome kako ide i pa svako ima neki svoj omiljeni. Dakle, svatko se opredijeli za neki rekvizit? Da. Je li tvoj rekvizit lopta? Da. I najviše voliš? Da.
Mirjam. Koliko godina imaš? 6,5. A Mirjam, otkud ti dolaziš, iz kojeg kluba, iz kojeg grada? Ja dolazim iz Hrvatske. Iz Hrvatske? A u kojem gradu živiš? Palisina. U Palisinoj, dobro. A reci mi, kako se zove tvoj klub gdje treniraš? Gazela. A Gazela, ti si iz Pule, iz Palisine. Dobro, reci mi kako ti je u ovom kampu i šta si sve naučila? Jako mi je lijepo u tom kampu. Da? Jesi naučila nešto novo? Da. Šta si naučila? Neku piruetu, neki okret? Premete, zvijezde, kotačić. Hoćeš ti onda i sljedeće godine biti u kampu? Da. Obećaješ? Mm-hmm. Odlično, daj me. Da svi ovi prekrasni koraci i talent naših gimnastičarka ne bi ostali zarobljeni u jednoj sportskoj dvorani, u ponedjeljak se održala večer ritmičke gimnastike na forumu. A Dušku smo upitali što su sve pokazali i kome. Građanima i našim gostima, jer je turistička zajednica nas podržava, prikazali smo ono što su djeca naučila u kampu, neki što znaju i od prije i svojih klubova, ali mislim da je to bila jedna lijepa prezentacija općenito večer ritmičke gimnastike. Hvala vam puno. Hvala vama. Ako ste propustili tu odličnu večer u ponedjeljak ritmičke gimnastike, u sljedećih nekoliko minuta uživajte u nastupima mladih, talentiranih gimnastičarka.
Ponedeljak je počeo treći Classical Music Festival, a u sklopu njega u četvrtak u parku Petra Krešimira, popularnijeg naziva Kukuriku Park, održala se dječja glazbena radionica. Od ravnateljice festivala doznali smo više o samom programu radionice te cilju. Pa evo, nekako pokušavamo stvoriti publiku za festival u budućnosti, pa smo mudro krenuli educirati one najmlađe koji su zapravo najzahvalnija, najmaštovitija publika. Vrlo lijepo reagiraju na klasičnu glazbu i nadam se da smo ih ovim današnjim glazbenim piknikom i pridobili. Nekako je postalo pravilo da u sklopu našeg festivalskog programa ostavimo mjesto i za kutak za najmlađe. Pa evo, ovom prilikom se nalazimo i danas ovdje u parku Kralja Petra Krešimira, poznati kao park pored kafića Kukuriku, gdje smo se okupili, dakle, djeca iz Rin Tin Tin vrtića i ostali slučajni prolaznici i oni koji su se najavili. Lijepo našu gamanima na travi, šuškali smo, udarali smo, od svog tijela smo napravili instrument, sudjelovali smo u interaktivnoj komunikaciji između glazbenika, moderatora i djeca. I mislim da smo u toj misiji uspjeli. Evo, danas su možda djeca po prvi put, budući da imaju 4-5 godina, čuli za gospodina Baha, koji je ovom prilikom vrlo bio popularan i faca. Pa zašto zapravo obilježavamo i zašto se i dio programa zove Love Bach? Pa da, pretpostavljam da je za njih gospodin Bach još uvijek apstraktni pojam, ali ono što su danas čuli, ono utisak kakav je Bach na njih ostavio i ono što će, pretpostavljam, njihov um i tijelo pamtiti ono dok su živi, jer glazba ostavlja neizbrisiv trag. Ovo je treće izdanje Classical Music Festivala i nekako smo, budući da je treće izdanje i 333. rođendan Johana Sebastiana Bacha, nekako smo stvorili tu poveznicu i Bach se nekako onako rasplesao, rasprostranio po cijelom festivalu kao light motiv. Dakle, on nije imperativ, kao što mnogi misle, ali u svakom događaju, koncertu se čuje barem jedna ili dvije Bachove skladbe, kao što je to bio slučaj i danas. Danas smo ovdje u svojstvu udruženja Klasikum. Mi smo organizovali koncert za dečicu. To je interaktivni koncert. Tu deca učestvuju na taj način što tapšu, zvečke koriste i tako dalje, uz slušanje muzike. Mi smo napravili već jedan projekat u Beogradu. Taj projekat se zove Klasika u poseti. On ima za cilj da posećujemo raznorazne institucije poput bolnica, staračkih domova, tako, raznoraznih institucija za djecu sa nekim teškoćama u razvoju i škole i tako dalje. Onda je to odlična situacija i prilika, zato što sam čula da zapravo glazba liječi, a sigurno to radi i klasična glazba. Jeste, imali smo dosta iz praktičnog iskustva svjedočanstva da jako dobro utiče na pacijente i na decu koja imaju tako neke smetnje, tako da jako se smire uz muziku, opuste, nekada neće ni da govore, ne mogu da govore, a uz muziku se otvore, tako da je to baš sjajno. Inače,
u tom mom udruženju se nalaze još dva člana. Danas su oni zajedno sa mnom nastupali. To su Maša Babić i Miloš Miketić. Maša je pijanistkinja, a Miloš je flautista, tako da eto, nas troje činimo taj projekat. Upravo neumorna su bila danas djeca u parku. Stvarno, od jedan put kod ih je bilo 100, neka energija u njima. Vjerujem da ih je to i glazba potaknula. Što se zapravo očekivalo od njih? Što je bio njihov zadatak danas? Pa mi smo željeli da kroz tu igru nekako privolimo decu da slušaju klasičnu muziku, zato što to trenutno, znate i sami, ne može da se čuje na mnogim mestima, muzika je postala ovako. Tako da na ovaj način kroz igru želimo da im muziku približimo klasičnu. Eto, to. Koliko, evo, pričala sam i sa Andrejom, oni vjerojatno prvi put čuju takve note, možda i ta imena velika, zapravo klasična imena što će kasnije saznat, koliko ta muzika njih zaintrigira? Vidjeli smo i da i plešu, pa malo i sviraju i sa zvečkama. Jako, jako ih zainteresuje ta muzika. Ne znam da li se, vjerojatno starije generacije se sećaju Tom i Jerry, crtanih filmova i tako dalje. U tim starijim crtanim filmovima klasična muzika je zauzimala jako važno mesto, ali se to vremenom iskvarilo, tako da ova naša današnja dečica baš i nemaju mnogo prilike da se, da rastu uz tako divnu muziku i eto, uz te velikane muzičke scene. Zato ste vi tu, je li ovo prvi put i nadam se ne zadnji? Prvi put ovako u Puli, pogotovo van Beograda, također prvi put. Nadam se također da neće biti posljednji. Da. Sa decom imamo, kažem, saradnju već godinu dana, s tim što smo uglavnom imali sa decom sa teškoćama u razvoju. Ne, nismo im posjećivali vrtiće i tako dalje. Ali vidim da sva deca reaguju dobro, tako da... Zadovoljni? Jesmo, predivno je. Ovdje vaš grad je fantastičan, stvarno. I vi ste svi divni. Baš ste nas lepo primili. Hvala. Hvala vam. Kako se zoveš i koliko godine imaš? 5. 5 godina imaš. A kako se zoveš? Denis. A Denis, jel ti ideš u neki vrtić pa si došla ovdje? Da. U koji vrtić? Talijanski. Talijanski. A jel ti znaš zašto ste danas bili ovdje? Ne. Ne? A šta ste radili? Svirali. Što ste svirali? Koje instrumente? Svakakve. Pa jel mi znaš reći neke? Pa, ne. Jeste nešto sa zvečkom svirali? Da, sa zvečkama. Da. Kako je bilo? Mi smo u Rintintin. U Rintintin? Je li bilo lijepo svirati? Da. Ćete doći opet ovdje svirati? Ja mi zovem Tija. Kako si bila? Ćete opet doći svirati ovdje? Da. Okay, ćete mi mahnuti jednom za kameru? Ajde. Zovem se Marta i imam 4 godina. Marta, jel ti znaš meni reći šta ste vi danas radili ovdje u ovom parku lijepom? Pjevali. Koje pjesme? Neke od gospodina Baha, je tako je rekla teta? Da. Je li bilo lijepo? Da. Vidi, gledaj tu i reci čao mama, čao tata. Čao mama, čao tata. Mama i tata vidjeti vas. Na televiziji. Na televiziji. A moja mama nema u Lesnini televiziju. Ali ima kod kuće, kad dođe kući će gledat.
kraj jedna lijepa vijest. 3. rujna počinje škola, a učenike osnovnih pulskih škola njih će škole dočekati u nešto ljepšem izdanju. Koristimo ljetne mjesece, dakle kad nema školske nastave, kako bi ulagali u naše osnovne škole, kako bi postigli standarde. Evo, ove godine otprilike 3,5 milijuna kuna, konkretno u školi Šijana koju pohađa 543 učenika, nešto malo manje od 500 000 kuna upravo smo uložili u sanaciju, dakle, podova. Činit ćemo to i u buduće, zato jer držimo da treba kontinuirano ulagati u naše školstvo i mislim da se u tome vide doista veliki pomaci u našem gradu. U proteklih 10 godina doista smo uložili jako, jako puno novaca upravo i u predškolski i školski odgoj koji je u ingerenciji grada Pule, dakle govorimo o osnovnom školstvu. Inače, naše društvene djelatnosti preko 77 milijuna kuna godišnje, dakle, se usmjeravaju upravo u potrebe zadovoljenja onih potreba naših građana, predškolskog, školskog, sporta, dakle jednog društvenog života grada kao što je grad Pula. Bilo je puno vlage i ovoga neugodnih mirisa, tako da evo, osim ono što sam rekla, estetskih razloga i doprinosa, saniranje podova u školi Šijana je svakako i higijensko-zdravstveni. Posebno nas to ovoga raduje i sretni su ne samo učenici, djelatnici škole, vijeće roditelja, školski odbor, jer evo, kao što ste rekli, 40 godina se nije investiralo u podove ove škole. A ova škola ove godine u 11. mjesecu obilježava 120. godišnicu. Kompletno su sanirane učionice u prizemlju i na prvom katu, ukupno 15 učionica i 2 kancelarije i zbornica škole, jer škola evo, ima 79 djelatnika, velika je škola i tako da evo i zbornica isto između ostalog sanirana. A osnovna škola Šijana nije jedina gdje se ovoga ljeta provode radovi. Osim toga, pročelnica upravnog odjela za društvene djelatnosti otkrila nam je što se u drugim školama trenutno radi. Ovog ljeta radimo u 6 osnovnih škola grada Pule. U osnovnoj školi Stoja također radimo podove, znači brušenje i lakiranje parketa, a i rekonstrukciju dijela međukatne konstrukcije. U osnovnoj školi Centar renoviramo sanitarije, u osnovnoj školi Montezaro također sanitarije, ali isto tako mijenjamo kamene stube i renoviramo potporni zid. A u osnovnoj školi Tone Peruška i osnovna škola Veruda ugrađujemo termostatske ventile. Tako da evo, radi se svako ljeto i doista sve više i više potreba koje rastu, ali uspijevamo pokriti sve to. Dragi prvašići, ali i svi oni nešto stariji osnovnoškolci, preostaje nam samo još zadnji tjedan ljetnih školskih praznika uživati, a onda se potom ponovo vratiti u školske klupe. Hvala vam što ste i ove nedjelje bili s nama. Želim vam lijep pozdrav i naravno ostanite uz program TV Nove.